A, znate, da sam opet da sam bio sistematičan, pa da sam pisao svoj dnevnik, taj bi dnevnik bio, ja bih se usudio reći, bestseller. Jer ja ne znam koga sve od velikih muzičara ovog stoljeća nisam sreo. I ne samo sreo, nego i poznavao. Ja mislim da sam sve živuće velike kompozitore upoznao, uključujući da kako Šostakovića, Kabaljevskog, pa onda Samuela Barbera, Britna, Dalla Piccolu, Petrasija, Francuze sve po redu, Njemce sve po redu. Kako sam se gdje našao? Pa i mnoge Egipćane, pa onda Japance i tako. Mnogi se još dobro sjećaju njegove pojave. Odijelo, lula, izražajne crte lica, pronicljiv pogled kroz naočale, dubok glas. Slavko Zlatić, svestrani glazbenik, erudit i veliki autoritet, ulijevao je strahopoštovanje, ali je istovremeno bio dostupan i prisan, pa su kolege od njega često i rado tražili profesionalne savjete. U ovim je dvoranama našeg sveučilišta Zlatić 2 desetljeća podučavao studente nekoliko glazbenih disciplina. Dirigiranju, povijesti glazbe, glazbenim oblicima, sviranju partitura, glazbenoj literaturi, etnomuzikologiji. Nakon njegove smrti, dio njegovih notnih zapisa dan je na čuvanje arhivu Hrvatskog glazbenog zavoda u Zagrebu. Glavnina Zlatićeve rukopisne ostavštine i osobnih stvari čuva se u Državnom arhivu u Pazinu. Naše sveučilište, odnosno glazbeni odjel, danas Muzička akademija, naslijedio glasovir, knjižnicu i radni stol, magnetofon i magnetofonske vrpce. Kao inspiracija za naslov našem nastavnom projektu Zlatić i mi poslužila je Zlatićeva dugovječna edukativna emisija Muzika i mi, emitirana isprva na tadašnjem Radio Zagrebu, a potom i na Radio Puli. Namjera nam je bila ne samo da vas provedemo kroz životopis i sjećanja na Slavka Zlatića, već i da vas potaknemo na upoznavanje i korištenje ostavštine koja nam je povjerena na čuvanje. Slavko Zlatić rođen je 1. lipnja 1910. godine u Sovinjaku, selo nedaleko od Buzeta, kao prvo dijete majke Marije i oca Marka. Zbog prirode posla njegovog oca, koji je bio mjesni učitelj, obitelj se često selila, pa je tako do svoje 10. godine živio u Sovinjaku, Lanišću, u Bermu i Trvižu. Osnovnu je školu i gimnaziju pohađao u Ljubljani, Pazinu i Kopru. 1928. godine preselio je u Trst. Zaposlio se u redakciji hrvatskog tjednika Pučki prijatelj kao korektor, a paralelno je pohađao Trščanski konzervatorij Giuseppe Tartini, gdje je uz teorijske predmete učio klavir i kontrabas. Upis na konzervatorij bio je zapravo logičan nastavak druženja Slavka Zlatića s glazbom. Još kao 5-godišnji dječak je od majke i oca na dar dobio violinu, a kasnije u roditeljskoj kući naučio svirati glasovir. Glazba je međutim bila dio njegove svakodnevice od uvijek, pa se je sam teško mogao prisjetiti od kada datira njegova sklonost ka muzici. Malo je teško to reći jer se je teško sjetiti onog razdoblja prije 3. i 4. godine starosti, jer ja mislim da je počelo s time upravo u onoj dječjoj dobi, a to vjerojatno nasljeđujući od pokojne majke, koja je bila ne samo vrlo muzikalna, nego i svirala i pjevala od jutra do mraka, tako da ja mislim da sam to već ponio, skoro bih rekao, iz koljevke, ali sam inače sam počeo vrlo rano svirati violinu sa 5 godina, pa kasnije još i klavir, tako da je malo teško odvojiti djetinjstvo od te sklonosti. Do dolaska na konzervatorij bio je u glazbi pretežito samouk. U stjecanju glazbeničkih znanja puno mu je pomoglo školovanje u Ljubljani i Kopru, gdje je sviračku vještinu mogao usavršavati u školskim orkestrima, a vokalnu tehniku u gimnazijskom zboru. Iako je prve profesionalne dirigentske angažmane dobio tek na akademiji, rado se prisjećao kako je u gimnaziji često uz nastavnika ili u njegovoj odsutnosti vodio probe, okušavši se tako po prvi put u dirigentskoj ulozi. Ja se sjećam, to je bio, dirigirao sam zboru gimnazije sa 16 godina, samo to je bio javni nastup u smislu toga što sam vodio jedan zbor, jedan ansambl, da kako u onom sasvim
strogo ozbiljnom smislu, to datira tek iz vremena mog studija u Zagrebu. U ranoj dobi posebnu pažnju su mu privukle orgulje u crkvi, te već sa 13 godina svirao liturgijskim obredima. Za vrijeme školovanja u Kopru počeo je zapisivati narodne napjeve, te se okušao i u komponiranju. Skladateljskim se radom nastavio baviti u Trstu. Njegov boravak u tom gradu, međutim, nije dugo trajao. Zbog političkih okolnosti bio je primoran pobjeći iz Trsta u Split da bi, kako je sam govorio, spasio glavu. Bio je, naime, član tajne antifašističke organizacije Tigr, Trst, Istra, Gorica, Rijeka i borba koje su nastale radi obrane Hrvata i Slovenaca od fašističkog odnarođivanja. I radio sam 2 godine kao korektor, a ujedno sam se odmah povezao sa omladincima, Slovencima prisutnima u Trstu, koji su 27. u jesen formirali tajnu organizaciju borba, koja, čija je dužnost bila da se odupre nasilničkom odnarođivanju što su ga provodili fašisti iz dana u dan sve gore. I tako sam ja ušao u organizaciju i postao i član glavnog odbora, no sa konkretnim zadatkom da budem ne samo vezan, nego i predstavnik tog glavnog odbora u Istri. Zlatićeva se obitelj stjecanjem političkih okolnosti preselila u Zagreb. Slavko im se tamo pridružio te 1929. godine upisao Državnu muzičku akademiju u Zagrebu. Dokumentacija te institucije svjedoče da je glazbena znanja stjecao pod mentorstvom tada najuglednijih hrvatskih glazbenih imena, kao što su Blagoje Bersa, Antun Dobronić, Franjo Dugan, Božidar Kunc, Fran Lotka i Rudolf Mac. Tijekom studija Zlatić je marljivo skladao i vodio amaterski pjevački zbor Istra u kojem su pjevali studenti i radnici emigranti iz Istre. Pronaći zaposlenje u Zagrebu nakon završetka studija nije bilo lako ni jednostavno. Snalazio se prihvaćajući svaku ponuđenu priliku za rad. Svirao je orgulje u crkvi, vodio puhačke i mandolinističke orkestre. Ubrzo nakon završetka studija, Zlatić je počeo pisati skladbe u kojima se profilirao kao autor, u čijim se dijelima očituju prvine glazbe iz naroda, prvenstveno istarske. Thank you.
Izgrađivanju vlastitog načina muzičkog mišljenja i izražavanja doprinijelo je poznanstvo s Ivanom Matetićem Rongovim. Tada nastaju njegovi prvi primjeri stvaralaštva u kojem su neposredno oslanja na narodnu glazbu poput baluna za obou, engleski rog, alt saksofon i fagot, koji ste upravo čuli. U tom razdoblju nastaje kvintet za flautu, obou, klarinet, fagot i rog i drugi simfonijski ples, poznati kao Istarski ples, napisan 1936. godine, iste godine te je izveden na 6. olimpijskim igrama u Berlinu pod ravnanjem Rudolfa Matza. Thank you.
Zlatić se zatim 1937. godine na nagovor Frana Lotke kandidira, a uz njegovu preporuku i dobiva posao gradskog kapelnika u Sušaku. Ondje među ostalim njegovim djelima nastaje pjesma Stara djevojka Marta. Na Sušaku je Zlatić radio u glazbenoj školi, vodio gradsku glazbu, pjevački zbor Jeka s Jadrana i orkestralnu sekciju glazbenog društva. Cijenjeni sušački pjesnik toga doba Nikola Polić u velikom osvrtu na jedan Zlatićev koncert piše: Gospodin je Zlatić dosad poznat sušačkoj publici kao dirigent pjevačkog društva Jeka s Jadrana i kao dirigent sušačke gradske glazbe. Sinoćnji je koncert, mislim, prvi njegov javni nastup s orkestrom. Dirigent koji ne voli okove metronoma i matematsku pedantnost muzičkih korenodubaca, dobar je dirigent. To je dirigent čovjek, to nije stroj dirigent. Dirigent ne upravlja samo orkestrom, on daje orkestru, a potom i publici štimung. On je neke vrsti režiser. I još nešto više, on je i predavač. Eto, takav je dirigent u dobroj mjeri i gospodin Zlatić. Za vrijeme boravka u Sušaku, Zlatić nije zanemario svoj skladateljski rad. U samo dvije godine napisao je čak 16 kompozicija, među kojima su i često i rado izvođeni čakavski stihovi. Klavirska skladba nastala na temelju narodnog napjeva i istarsko-primorskog područja. Thank you.
pod pritiskom rata i okupacije Sušaka, Zlatić je 1941. bio prisiljen vratiti se u Zagreb. Iste godine postaje profesorom u srednjoj školi tadašnjeg Hrvatskog državnog konzervatorija, na kojoj ostaje do 1944. godine. Unutar svog drugog boravka u Zagrebu radio je kao ravnatelj privatne glazbene škole s pravom javnosti Lisinski, te je vodio i zbor Hrvatskog pjevačkog udruženja Lisinski. Ratne godine provedene u Zagrebu nisu bile naročito plodne za Zlatićevo stvaralaštvo. U jesen 1944. godine ponovno napušta Zagreb i odlazi u Topusko, gdje je djelovao kao dirigent zbora Centralne kazališne družine Zavnoha, tada smještenog u Glini. Tu je bilo mnogo i pjevača, ali i glumaca, od Pere Krgića do Jože Gregorina, do Mire Župan, do Đuke Tadića, pa svih onih koji su istovremeno bili i glumci, ali su najčešće sa nama i recitirali takozvane horske ili zborske recitacije, radili uz pjevače. Nakon rata kratko boravi u Šibeniku, Puli, Opatiji, formira orkestar s kojim priređuje prvi koncert u oslobođenoj Rijeci, te obavlja pripreme za početak rada opere Riječkog kazališta. Zatim se 1946. godine ponovno vraća u Zagreb. Radi kao urednik u glazbenom programu Zagrebačke radiostanice i jedan je od dirigenata radiozbora koji intenzivno djeluje za potrebe radiostanice i za njene emisije, ali i učestalo nastupa na koncertima u Zagrebu, u mnogim mjestima tadašnje Jugoslavije i u inozemstvu. Za taj zbor Zlatić ostaje puna dva desetljeća vezan profesionalno, ali i prijateljski, o čemu primjerice svjedoči pjesma koju je posvetio muškim pjevačima zbora. Naši dečki svi su malo čudni. Na probi spiju, a v krčmi su budni. Piju puše za kikla manore, a uvijek reže basi na tenore. Znaš li što je tenor, mili druško? To je biće ni žensko ni muško. Što se opet tiče naših basa, ti vam često dule poput pasa. Ali kad ih koja nota smuti od 100 glasa, glasa nije čuti. U Zagrebu nastaju neka od njegovih najznačajnijih djela, poput kantate Gruda Motovunska na stihove Vladimira Nazora, masovne pjesme za bariton i mješoviti zbor uz klavir, proljetne pjesme kantate za mješoviti zbor i orkestar ili klavir, te varijacije na narodnu temu za ženski zbor i klavir.
Od 1948. godine počinje raditi na Muzičkoj akademiji kao profesor dirigiranja. U njegovoj su klasi studij završili mnogi vrsni dirigenti. Bilo mi je drago kada sam mogao vidjeti i rezultate tog posla, govorio je Zlatić. Sve moje bivše đake pratim, drago mi je da su uspjeli, svi su mi jako privrženi i redovno se javljaju, dolaze i pišu. Znači da sam imao s njima dobar i ljudski kontakt. Predavao sam razne muzičke discipline, no ono što je svakako najupečatljivije, to je razdoblje kad sam na Muzičkoj akademiji predavao dirigiranje i mislim da neću biti neskroman ako istaknem da među moje bivše studente ubrajam direktora Zagrebačke opere Nikšu Barezu, pa Antuna Petrošića, dirigenta u Osijeku, pa Davorina Hauptfelda, dirigenta na Rijeci, pa Rubena Radicu, kompozitora i sada profesora dirigiranja na Muzičkoj akademiji i tako dalje, da ih sve redom ne nabrajam. 1955. godine na Radio Zagrebu počinju se emitirati i njegove emisije pod naslovom Muzika i mi, u kojima je Zlatić govorio o glazbenim stvaraocima i njihovim djelima, o izvođačima, glazbenim ustanovama, žanrovima, glazbi različitih naroda i ponekim specifičnim pitanjima iz područja glazbe. A znam i jako istaknute ljude koji su zahvaljujući upravo tim emisijama počeli obilaziti koncerte. Jer su kroz njih saznavali toliko toga da su konačno konstatirali, sam ja to i često isticao, da ne treba studirati muziku da bi je mogao ishvatiti i zavoljeti. Osim radijskih angažmana, Zlatić se aktivirao i kao glazbeni publicist, a među njegove najvažnije društvene angažmane možemo ubrojiti i pokretanje formiranja Udruženja kompozitora Hrvatske. Također, bio je tajnik Jugoslavenskog nacionalnog komiteta za muziku pri UNESCO-u. Posebnu je pažnju posvećivao problematici glazbenog amaterizma. Emisiju koju ste slušali realizirale su studentice glazbene pedagogije Antonela Mendiković-Đukić, Ilona Kos i Valentina Nekić-Ivanov. U izvedbi pjesme Stara djevojka Marta čuli ste studenticu solo pjevanja i glazbene pedagogije mezzosopranisticu Emu Delaču s glasovirsku pratnju studentice glazbene pedagogije Martine Kurelić. Zlatićev čakavski stih svirao je Toni Cukon, također student glazbene pedagogije. Studente su pripremile profesorica Elda Krajcar-Percan i Sofija Cingula. Izvedbe su snimljene u studiju Radio Pule. Drugi simfonijski ples, Balun, variacije na narodnu temu čuli ste u izvedbama komornog puhačkog ansambla, zbora i orkestra HRT-a pod dirigentskim vodstvom Slavka Zlatića, Dušana Prašelja i Milana Horvata. Emisiju su snimili Ozren Kiza i Mauro Đorđi. Srdačan pozdrav i od mentorice projekta Lade Duraković.